Dobar dan, poštovani gledatelji, počinju Blic vijesti. Opća bolnica Dubrovnik konstantno pati od manjka kadra, a tijekom pandemije taj manjak sve više dolazio do izražaja. Liječnika kojih specijalizacija najviše nedostaje i kako se pokrivaju ti nedostaci, provjerila je Bruna Papić. Pa nedostaje liječnika i medicinskih sestara, znači liječnika nedostaje, postojeća sistematizacija rađena zapravo po zatečenom stanju. Što vam to znači? To znači recimo da oftalmološki ili ortopedsko-traumatološki odjel imaju jednom dnevno, znači 5-6 radilišta, a znatno manji broj specijalista. Anestezijolozi su posebna priča, njih je 9, prilično su opterećeni, oni su znači dnevno dva doktora su u dežurstvu, znači jedan je za jedinicu intenzivnog liječenja, drugi je za sve ostale bolničke pacijente. Imali smo situaciju dok je bio COVID i još uvijek, prije dva dana smo imali također dva pacijenta u jedinici intenzivnog liječenja koji su bili COVID pozitivni, znači morali smo imati i za tu jedinicu anestezijologa, tako da zahvaljujući zaista opet njihovom prekomjernom radu i u zalaganju se uspijeva program održati. A u emisiji Na dnevnoj bazi od 18 sati razgovaramo s ravnateljem Zavoda za hitnu medicinu Lukom Lulićem. Mi smo služba koja ne smije zapravo bojkotirat i ne smijemo ni štrajkat, ali postoje nekakve akcije koje su poduzeli određeni djelatnici hitne, dobili su podršku od svih nas, svih ravnatelja županijskih zavoda, od ravnateljice Hrvatskog zavoda za hitnu i od ministra, da ustraju u toj borbi za svoja prava, da idu dalje. Oni pokušavaju sad i preko ministarstva i premijera doći do novog zakona koji bi rješavao službu hitne medicinske pomoći, u kojoj bi bilo predviđeno i da im se omogući beneficirani radni staž, što je sad jako teško izvedivo prema pozitivnim propisima, jer jednostavno trebalo bi praviti nekakve analize koje su jako teške, jako skupe, to županijski zavodi ne mogu, isto kao ni sindikat, i onda vas to u biti ograničava da dobijete ta svoja prava. Evo, nadamo se da će taj zakon se u dogledno vrijeme i donijeti i da će oni doći u priliku da imaju beneficirani radni staž. Građani Bosne i Hercegovine kao i građani ostalih susjednih zemalja uskoro bi mogli plaćati za svaki ulazak u Hrvatsku, odnosno prostor Europske unije. Sustav ETIAS u funkciju bi trebao biti pušten iduće godine, što će značiti nova pravila za ulazak u Hrvatsku, odnosno Europsku uniju, i to za stanovnike Bosne i Hercegovine, ali i državljane Srbije, Crne Gore i Kosova. Primjena Europskog sustava za informacije o putovanjima i odobravanje putovanja ETIAS tako će stanovnike susjednih zemalja obvezati da prije putovanja u Europsku uniju popune elektronski obrazac i plate jednokratnu naknadu od 7 eura. Hrvati koji žive u Bosni i Hercegovini i imaju hrvatsko državljanstvo neće morati plaćati ovu potvrdu dok ostali građani trebaju. Gradonačelnik Mato Franković i direktor Čistoće Dubrovnik Marko Iveković predstavili su javnosti novi sustav gospodarenja otpadom na području Dubrovnika. Uistinu bi željeli da se naši sugrađani uključe u javno savjetovanje. Mislim da je to iznimno važno i bitno da budu dionici te nove odluke o kojoj će u konačnici, nakon što završi javno savjetovanje, nakon što pregledamo sve primjedbe, a nadamo se da će ih biti u svrhu naravno da bude odluka što kvalitetnija, životnija i bolja, onda ćemo ići i na gradsko vijeće. Naš prijedlog kroz odluku koja je na savjetovanju je da cijena za kategoriju kućanstvo iznosi 53 kune i 98 lipa bez PDV-a, pošto je ovdje riječ o javnoj usluzi, PDV je 13%, tako da bi ova cijena minimalne javne usluge s PDV-om iznosila 61 kunu. U protekla 24 sata imamo 1301 novi slučaj zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 4343. Među njima je 492 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 23 pacijenata. Preminulo je 8 osoba.
Cijepljenje svih zainteresiranih u studentskom domu u Dubrovniku bit će organizirano u srijedu 27. travnja od 8.30 do 11 sati za hrvatske državljane, a od 11 do 12 sati je cijepljenje za strance. Zainteresiranima su na raspolaganju cjepiva Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna, ali i novoproteinsko cjepivo Novavax. Uz prvu, drugu i booster dozu počelo je i drugo docijepljivanje, takozvana četvrta doza. Preporučljivo je osobama starijima od 80 godina i osobama starijima od 65 godina, a koje su korisnici kolektivnog smještaja najmanje 4 mjeseca nakon primitka prve docijepne doze. Drugo docijepljivanje se preporučuje osobama koje imaju povećani rizik za razvoj teških oblika bolesti COVID-19, a koje su primarno cijepljenje i docijepile se Johnson & Johnson cjepivom. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da ne dolaze na tašte, a kako bi lakše podnijeli cijepljenje. Generalna proba za predstavu Krijesnice održala se sinoć u kazalištu Marina Držića. Autorica teksta je Tena Štivičić, a redatelj Paolo Tišljarić, u sudjelovanje skoro cijelog umjetničkog ansambla Dubrovačkog kazališta. Neka mi je zadovoljstvo što izlazimo sa novom premijerom Krijesnice prema tekstu Tene Štivičić. Tena je bila i naš gost u Dubrovniku, razgovarali smo o kazalištu. Zbilja je privilegija sa ovako velikim ansamblom nakon ovih par godina korone, kad je sve nekako stalo, raditi ansambl predstavu koju mi se čini da sa svi naši glumci imaju priliku pokazati, čak i oni koji neko vrijeme nisu bili na našoj sceni toliko zastupljeni. Veliko je veselje, veliko je uzbuđenje i nekako očekujemo da će publika ovu slatko-gorku komediju popratiti sa velikim zanimanjem. Sport. Pogotkom Nikole Kalinića u 63. minuti Hajduk u vječnom derbiju dolazi do pobjede protiv Dinama na rasprodanom Poljudu. Do kraja sezone 5 kola. Dinamo je prvi sa 66 bodova, slijedi Osijek sa 63 te Hajduk sa 62 boda, tako da je pitanje prvaka i dalje otvoreno. S obzirom da je ovo treći kiks Dinama u derbiju, Željko Kopić smijenjen je s mjesta trenera zagrebačke momčadi. I'm really proud about my team. I think third game in a row we kept clean sheet about the. Ponosan sam na svoju momčad. Treću utakmicu s prvakom ove sezone nismo primili pogodak. To mnogo govori. Igrači su heroji, moram to reći. Neki od njih su završili utakmicu ozlijeđeni, no sad dolazi prava borba, pravi pritisak. Imamo 5 utakmica, a to su 5 finala. We have 5 games in the league. This is like 5 finals. Imali smo par situacija, ponovno nismo uspjeli ništa realizirati od toga. Taj jedan šut Kalinića je usmjerio utakmicu. Prvo poluvrijeme onako borba sa puno prekida, sa puno prekršaja na sredini terena. Drugo smo planirali i nekakvim još izmjenama napraviti sve da dođemo do ta tri boda, ali kažem, taj jedan gol je prelomio susret. Oblačno i kišno i ostatak dana. Pogledajte vremensku prognozu. Danas pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu, češće u drugom dijelu dana. Prema večeri i u noći kiše će biti i drugdje. Umjereno jugo u jačanju na jako, mjestimice i olujno. Najviša temperatura zraka uglavnom od 14 do 19 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica 14, Gorica, Župa Dubrovačka, Grude i Cavtat 13 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Mljet 12, Trsteno, Metković 11, Lastovo i Ston 13, te Ploče 9 stupnjeva Celzijevih. Sutra umjereno i pretežno oblačno s povremenom kišom i pljuskovima s grmljavinom koji će osobito u Dalmaciji biti lokalno obilni. Puhaće jako i olujno jugo. Najniža temperatura od 11 do 14, a najviša dnevna od 14 do 19 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja Blic vijesti. Svakako budite uz naše vijesti od 17.30. Ugodan nastavak dana.